Gospodarstvenik Anđelko Pisačić dao je značajan doprinos razvoju i kvaliteti života u Svetom Ivanu Zelini i okolici. Njegova tvrtka Eurokod Pisačić d.o.o. sa preko 40 zaposlenih, najveći dio ostvarenih prihoda ulaže na području grada Svetog Ivana Zeline. Rođen sam u Svetom Ivanu Zelini i sav svoj životni vijek sam proveo ovdje. I osjetio sam da mi je dužnost isto da nešto napravimo i za naš kraj. Prvenstveno radi se ovdje u ovoj kuriji gdje se nalazimo sada, na čiju obnovu smo radili više od 10 godina i koja je stvarno, mogu reći, da čini jedno zadovoljstvo sada kada se vidi da je gotova. 2009. godine kupili smo kuriju od grada Zeline, uložili smo svoje sredstva da to obnovimo. Obnova trajala dugo, 10 godina, ali kao što se moglo vjeriti, uspjeli smo to završiti. Kurija u Donjoj Drenovi nosi emotivni značaj, budući da su generacije Pisačića ovdje živjele i stvarale. Ja sam rođen u ovom mjestu Donjoj Drenovi i tu sam išao u školu, kao i puno generacija koje su ovdje bile, kao što ste vidjeli po tim slikama, od mojih djeda, od moje bake, roditelja, brata, na kraju krajeva. I naravno da ta emocija nije mogla ostati nezapažena. Sigurno da ljubav za ovaj kraj, između ostalog, nije samo novac i neka zarada, jer ovo nije sigurno donijelo neku zaradu, ali sigurno da emotivno to zadovoljstvo koje čini i ljudi stvarno generacijama i stare generacije koje se još uvijek žive i hodile su ovdje u školu, dolaze i emotivno su vezane uz taj dio. Ja mislim da je za čitavi kraj dobro da ovakav jedan objekt živi. Pisačić je financirao i izgradnju trgovačkog centra City Park Zelina, koji je otvoren prošle godine na 8500 kvadratnih metara površine. Vlasnici smo bili jednog zemljišta u Svetom Ivanu Zelini koje je stajalo dugo prazno i sa nekim skladištima, i gdje smo odlučili izgraditi City Park Zelinu, znači shopping centar, koji osim što je mjesto gdje se ljudi mogu sastajati i obavljati svoju kupnju, napravilo to da je promijenilo vizuru samog grada, što mislim naravno na bolje. To je zaista nemjerljiv doprinos kvaliteti života grada, kao i cijelog njegovog zavičaja. Veliki broj Zelinčana je dobilo posao u tom centru. Također mislim da je na zadovoljstvo i kupaca, također i onih koji rade tamo. Moja obitelj je uz mene čitavo to vrijeme, da moje djeca su nastavila taj put i da će moći nastaviti ono što sam ja započeo.